Hvaljen Isus i Marija i današnje čitanje Svetoga Evanđelja je po Luki, poglavlje 5, redak 27 do 32. Današnje je čitanje Evanđelja ide ovako: nisam došao zvati pravedne, nego grešnike na obraćenje. Pa kaže, u ono vrijeme iziđe Isus i ugleda carinika imenom Levija, gdje sjedi u carinarnici i reče mu, pođi za mnom. On sve ostavi usta i pođe za njim. I Levi mu u svojoj kući priredi veliku gozbu, a s njim bijaše za stolom veliko mnoštvo carinika i drugih farizeja i pismoznanci. Njihovi negodovahu i govorahu njegovim učenicima, zašto s carinicima i grešnicima jedete i pijete? Isus im odgovori, ne treba zdravima liječnika, nego bolesnima. Nisam došao zvati pravedne, nego grešnike na obraćenje. Riječ Gospodnja. U današnjem evanđelju vam Isus hoće reći na jednu lijepu i slikovitu, ajmo reći, riječ, da mi koji smo se obratili, mi koji smo, ajmo reći, idemo Božjim putem, pa čak i mi kad nekad možda i pogriješimo, jer mi svi na dnevnoj bazi ćeš uvijek pogriješiti, znači uvijek će, svaki čovjek se desi neka njegova žuta minuta ili nešto, pogriješi, pokaje se, ali ovdje nam Isus hoće reći nešto mnogo ljepše, a to je kada su farizeji i pismoznanci i njihovi negodovahu i govorahu njegovim učenicima, zašto s carinicima i grešnicima jedete i pijete. Vidite, ovdje je Isus Krist, Sin Božji, znači jednu predivnu stvar nam hoće reći. Znači, on je sjeo sa ljudima koji su grešnici, koji su, kako kaže, znači grešnici, znači griješi u životu, nešto ih muči u životu, možda su, on ovdje kaže, ne treba zdravim liječnika, nego bolesnima. Znači, mi ovdje znamo da su grešnici, a možda su i bili neki koji su i bolesni. Cjelokupno evanđelje nam hoće reći jednu jako lijepu riječ, a to je, ljudi moji, ako vidite da netko griješi, ako vidite netko da možda i psuje, ako vidite da je netko u teškom stanju, znači bilo to mentalno, fizički, psihički, zdravstveno, vidite, pomozite mu. Jer ako se vi, pazite, jedna riječ je čovjeku u životu dovoljna da ga ozdravi. Baš u tom momentu vi možete svojom jednom lijepom gestom čovjeka ozdraviti i odmaknuti ga s puta. I tu nas poziva Isus Krist, Sin Božji, u evanđelju po Luki, da budemo dobri, da budemo pravedni prema svima, pa prema i grešnicama. Jer i mi smo u svom životu znali biti skrenuti s puta i misliti da kao mi znamo sve. Kada smo mi tonuli, kada smo mi možda u jednom trenutku svog života tonuli, što mislite ko nas je izvukao? Kad nismo imali nikoga. Znate ono kakav je čovjek, joj, nemam nikog, niko mi ne može. Nemojte to nikad govoriti, jer uvijek je uz vas, dragi Isus Krist, Sin Božji, Gospodin naš Spasitelj. Uvijek je uz vas snaga Duha Svetog. Uvijek je uz vas Gospodin Bog, Otac svemogući, stvoritelj neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga. Uvijek. Stvar je u našoj slabosti ljudskoj, gdje gledamo na način ovog svijeta. Mi gledamo sve kroz nekako svoje svjetovno, znači imaš neki posao, imaš malo otići u trgovinu, malo se zabaviti, imaš tu malo nekako društvo, ali mi ne gledamo ono dublje, malo duhovno, koje je jako lijepo, možda malo i teško za neke shvatiti, pa čak i samome meni, koji sam mnoge stvari doživio onako, ispreplećem se onako nevjerovatna ljubav. I ovdje nas u ovom evanđelju Isus i poziva nas na to, poziva nas da budemo prema svima dobri, prema svima da budemo, kako se kaže, pravedni, ponizni, jer život nam je jedan, a nama je, znači, nama je da svakom čovjeku pomognemo, znači nebitno tko je,
uopće nije bitno ulicom ako neki čovjek prođe, vidite da mu treba pomoć, sjedite, osjetite, vjerujte mi, sa snagom Duha Svetoga osjetit ćete, jer kako kaže dragi Bog preko nas ponekad jednostavno nam šalje da pomognemo, znači u nama sa nadahnućem Duha Svetoga dobijete da morate pomoći, znači koliko mi se znalo puta eto tako desiti da ono jednostavno dobiješ taj unutarnji glas gdje te Duh Sveti nadahne i govori ti pomozi ovoj osobi, pomozi ovo. Stvari u našoj percepciji, naše gledanje, većina nas ljudi od ove sve buke i svih naših stresova ovaj, pokušavamo se nekako onako, ma znaš ono, ma de nema veze. Vjerujte mi, ako slušate sad ovaj moj video, vjerujte mi da ste sigurno kroz život vam se možda čak jednom znalo i desiti, trebao sam pomoć, ovo ono, mogao sam više. To ti je ono što mi u sebi ljudski nekad pokušavamo, mada ima vremena i zatvorimo srce prema Božjoj ljubavi koju nam daje. On nam takvu ljubav daje, ali mi jednostavno znamo nekad biti zatvoreni. Ali ono ljepota što je kod cijele te stvari, Bog je ljubav i On će uvijek biti uz nas, uvijek. Ali mi smo ti koji pokušavamo svojim nekakvim neukrotivim ponašanjem se ponašati da ono, ne treba ovo ono. I ono što vam hoću reći, znači, kod ovoga svetog evanđelja po Luki, gdje nam hoće Isus reći, znači, na jednostavan način nam hoće reći da ljudima koji su možda u nekim teškim položajima, situacijama, grešni su, treba pomoć. Ako osjetite, vidite da treba pomoć, uvijek pitajte. Jer pazite ovo, jedna lijepa riječ čovjeka ozdraviti može. Jedna lijepa riječ. A tu riječ koja u vama dođe, to je nadahnuće Duha Svetoga. To je riječ Božju koju ćete dobiti i doslovno ćete čovjeka ne spasiti, nego ćete mu srce otvoriti. Evo recimo jedan čisti primjer, ovo evanđelje i ja, znači prije 2 tjedna, ja mislim da je 2 tjedna bilo, ili 3, ali mislim da je 2. Znači bio sam na misi, sjedio sam nedelja, bio sam u nekakvom, malo je kušnje su bile, ovo ono, vanjski stres, ovo ono, prolazio sam tu neku fazu, onako sjedim, molim se, sve ok, ja sam sve ono, jesam kao potišten, ali ok, živim sve, ali imao sam neku tu stvar koja me brinula u glavi. I sjedi čovjek pored mene i čovjek sjedi, vidi čovjek, ja stalno držim u ruci križ, ljubim ga, molim se, sve pjevam, ja volim pjevati, iako, vjerujte mi, ja ne mogu reći da ne znam pjevati, ali kad mi je čovjek to rekao, toliko me obradovo da mi je sad dao tu ljepotu da to vježbam što više, jer kad ti neko kaže da nemoj raditi ovo, nemoj raditi ono, onda čovjeku to dođe u srce, onda se čovjek boji otvoriti prema ljubavi, i onda se boji otvoriti prema nadahnuću Duha Svetoga, jer vjerujte mi, ako vam neko kaže nemoj raditi to, nemaš od tog nikakve koriste, vi baš onda to radite, znači ako hoćete crtati, pisati, ovo ono, ali evo, to je jedna druga tema koju ćemo pričati, ali evo, ovo ću vam reći kako ovo evanđelje vam govori da trebate pomoći svima, tako je meni bilo u nedjelju. Ja sam sjedio i čovjek je pored mene sjedio i počeli smo pjevati Oče naš i ja sam onako pjevam i čovjek se ovako okrene i kaže, mladiću, kaže, ti jako dobro pjevaš. I mi smo izašli van i ja njemu kažem, hvala vam, jel vjerujete da ste me obradovali zato što ja sam jedva školu završio, zato što me škola nije zanimala. Kaže on, zašto ne dođeš, kaže, ponedjeljkom mi imamo kao tumačenje evanđelja, družimo se, čitamo i tako sve. Jel možete vjerovati da sam ja mjesecima ranije stalno kolegi govorio da mi imati neko društvo gdje mogu malo više čitati, pričati, jer ima ljudi koji bolje znaju, koji će me bolje uputiti, pa ja ću možda svoje nešto reći, pa ćemo skupa raspravljati. Taj jedan dan kad sam ja došao, čovjek je meni tako lijepu stvar rekao. A znate kako je on rekao? On je meni rekao, ja sam sjedio, ja sam vidio da tebe nešto muči, ja sam pitao, Bože, ne znam što je ovome momku, de mi nekako reci otprilike šta da mu kaže. I on je dobio nadahnuće Duha Svetog. On je jednostavno se čovjek okrenuo i meni je rekao lijepu riječ koja je mene potaknula da se ne stidim, iako možda ne pjevam dobro, ali da se ne stidim stati u zbor i pjevati. Hoće se koliko čut moj glas, ne,
Ja stojim, pjevam tamo, slavim Boga. To vam je ono, ljudi, što nas u ovom evanđelju hoće potaknuti i Isus Krist Sin Božji. Hoće nas potaknuti na jednu ljepotu, a to je, ako vidite nekog, jer svi smo prošli kroz taj neki svoj život, vjerujte mi, svi smo. Koliko god mi pokušavamo reći, ma ja nisam nikad pogriješio, ja sam ovakav, svi smo mi nekad u životu pogriješili, svakom od nas je bilo nekad u životu teško. I kroz život ćemo uvijek prolaziti, imat ćemo tu neku težinu, ali ne smijemo gledati tu težinu kao da je to težina kojom ćemo mi sebe sputavati. Mi trebamo zahvaljivati na svakom danu. Danas si se probudio, milosrđe, sutra će se probuditi milosrđe Božje. Svaki dan vam treba biti sretan, ispunjen blagoslovom i pjevanju prema Isusu Kristu Sinu Božjem. Zahvaljivanje prema Duhu Svetom, zahvaljivanje Bogu Ocu Svemogućem, stvoritelju neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga. Svaki dan, ljudi. Svaki dan, jutro, popodne, navečer. Pjevušite u sebi, ne morate naglas. Ako ne želite da vas drugi smatraju kako ovaj svijet smatra nas. Ali upamtite, ovo evanđelje vam govori jednu jako ljepotu cjelinu. Pa kada ste na radnom mjestu, možda će vam radni kolega imati loš dan. Pitajte ga, recite mu, pročitajte mu jedan ulomak psalama, jedan ulomak iz evanđelja. Recite slobodno, ako ti smijem nešto pročitati. Ništa, samo mu to pročitajte, pomozite mu, pročitajte mu onako, kako bi se rekao, ne nego reći kao ako ono, kakvi problema, ako se on ono, pa kažeš kog evo dobro, evo, da nešto pročitam. Samo otvori, pročitaj, nemoj se stiditi, nema stida. Jer Božja riječ je predivna, ona je tu sada za vijeke i uvijeke i do vijeke. A nama je da mi ljudima pomažemo. Jer i mi smo bili u tom jednom dijelu svog života gdje smo se osjećali loše, pa nam je neko pomogao. Od kolega, ono, ili doslovno smo sami zazvali i pomogao nam je dragi Isus Krist Sin Božji. Znači, Bog je ljubav, upamtite. To je nešto što mi moramo shvatiti. I nikad nemojmo gledati ono, jao meni je loše, jao meni, zašto se meni dešava ovo, nego uzmite križ, poljubite ga, zahvaljujte se, molite, pitajte što treba u životu svom promijeniti, pitajte, ne bojte se otvoriti. Izbacite iz sebe sve ono što mislite da je loše, izbacite, pregažite neke grijehe, ali pomažite drugima ako vidite. I tu nas Isus Krist Sin Božji poziva, jer on je sjedio znači sa grešnicima, ili kako on kaže, ne treba zdravima liječnik, nego bolesnima. Znači Isus Krist Sin Božji je sjedio s ljudima koji su grešni, on je znao da su oni grešni, a on je s njima sjedio. A dok su drugi govorili šta u smislu sjedi kao sa grešnicima, kao negodovali su, zašto on s njima jede i pije. Ovdje nam je ta suština današnjeg našeg svijeta. Recimo, vi se obratite, više ne želite piti, ne želite ovo, drugi će reći šta se s tobom desilo, šta si ti sad odjednom postao neki ideš na ono, svi smo sudili, čak sam i ja znao suditi, isto govoriti, čitav život si provodio se, umpovao, ponašao se ovako, sad ti odjednom si se počeo promijeniti, na kraju takav sam i ja, zato što je moje srce sada svijetli, u njemu obitava Duh Sveti i zato što je moje srce dodirnuto takvom ljubavlju Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga i Isusa Krista, Gospodina našega, Sina Božjega, Spasitelja našega. Znači, ja mogu 5 sati pričati o ovome, o ljubavi koju dobijete od Boga i kada otvorite se prema Duhu Svetome, kada otvorite se, kada molite se Isusu Kristu Sinu Božjem, kad zahvaljujete, ja vam ne mogu pisati, to vam je jedan mir koji dobijete, kojeg čovjek ne može opisati drugoj osobi ako ta druga osoba nije došla u taj neki mir da osjeti. I onda kad dobijete takvu ljepotu, normalno da će vas drugi ljudi smatrati čudnim, zato što su ljudi danas naučili, kao što ovdje kaže, farizeji i pismoznanci njihovi negodovahu i govore njegovim učenicima, zašto s crnicima, grešnicima jedete i pijete. To vam je današnji naš narod isto i ovaj moderni svijet. I ako si se ti promijenio ili to odmah te gledaju kao pogledaj ga, bio je ovakav, sad on jednom počeo drugima nešto pomagati. Nemojte ulaziti u te zamke, i tu nas Isus Krist Sin baš poziva na to. Znači, nemojte ulaziti u zamke onih sa strane koji vam govore
ti si bio ovakav, sad odjednom pomažeš, sjediš s ovima, sjediš s ovom, znaš ti kakav je ovo. Kakva god da je osoba druga, ti nisi takva osoba. Tebi je da toj drugoj osobi pomogneš, ma kakva god da je ona. Kakva god druga osoba da je, to nije tvoj problem. Tvoja ljubav mora biti onako kakvu ljubav nama daje, a to je ljubav, jer Bog je ljubav. Kakva je druga osoba? Jel živčana? Jel se možda prema te ponašala drugačije? Kako god vi budete prema njoj dobri, ne ulazite u konflikte, ali najbitnije pomažite. Uvijek će danas, tijekom dana ćete se uvijek s nekim malo porječkati, ali na kraju dana uvijek budite dobri i pomozite. I to je bit ljubavi koju nam naš Isus Krist, Sin Božji, hoće ga. Znači, budite dobri. Jer jedna riječ čovjeku može promijeniti kompletno život. Jedna riječ čovjeku možete doslovno promijeniti tako život da ta osoba će jednostavno dobiti kao ponovo rođenje, zato što će jedna riječ, znači jedna riječ, samo hvala da nekom kažete ili pomognete, čovjeka može spasiti. A da vi to čak i ne znate. Zašto? Zato što smo danas u takvom nekom modernom načinu života užurbanog, glazba, auti, ovo ono, sve to. Malo se isključite iz tih nekih modernih stvari i malo osluškujte ljepši način. Uglavnom, to je, ajmo reći, jedno kratko osvrtanje na današnje čitanje Svetog Evanđelja po Luki, poglavlje 5, redak 27. 32. Blagoslovljeni bili ovu subotu u zdravlju, miru, jakosti, snazi, radosti i sreći budite